Udruga za terapijsko jahanje Don Kihot na svoj se način priključila fašničkom ludovanju. O čemu se radi, pogledajmo u prilogu. Don Kihot, udruga za terapije pomoću konja i rehabilitaciju djece s teškoćama u razvoju i invaliditetom, djeluje još od 2009. godine i na svom imanju Šimunčevcu sustavno provode hipoterapiju, terapiju jahanjem. Na tom svom plemenitom putu, kao i brojne ostale udruge koje se bave ovakvim aktivnostima, nailaze na brojne teškoće, a financije su svakako jedna od tih. Želje im je omogućiti svojim korisnicima, a trenutno ih je 20-ak, maksimalnu kvalitetu usluge i to potpuno besplatno, pa su tijekom 2015. godine organizirali razna događanja ne bili prikupili sredstva za ciljeve koji su si zadali. Trenutno prikupljaju se sredstva za igralište i jahalište, a mnoge su još potrebe kako bi korisnicima boravak na Don Kihotovskom imanju bio što ljepši i kvalitetniji. No ni novac ne bi značio ništa da nema zlatnih ruku i srca, volontera i ostalog osoblja. Njihovi su volonteri nadaleko poznati, ponosni na svoj rad i udrugu za koju volontiraju, kao i ona na njih. Ako već do sada niste, ove vam se subote pruža odlična prilika da ih upoznate, družite se s njima, a najprije zabavite, jer u vrijeme norenja i fašnika ova po svemu drugačija udruga organizira i drugačiji fašnik na konjima. I ne samo da će se moći jahati pod maskama, već će se maske moći i samostalno izraditi na besplatnim radionicama. Kako izgleda kada se spoji ljubav, plemenitost, dobrota s veseljem koje donosi maskembalsko vrijeme, obavezno provjerite na imanju Šimunčevac u subotu od 14 do 18 sati. S nama je u studiju gospodin Bojan Gazibara iz udruge Don Kihot. Dobrodošli u emisiju. Hvala na pozivu. Recite nam za početak nekoliko riječi o samoj udruzi. Tko ste, što ste? Pa evo, sad baš gledam ovaj prilog. Koristili ste neke snimke koje su stare prije godinu dana. Kada smo mi tek došli na to naše novo imanje, kada smo se preselili i kad je bilo sve u totalnom rasulu i ništa nije bilo izgrađeno, najveći problem je bilo tako kad smo se doselili da je krov iznad štale bio na kosu, mm-hmm, i morali smo ga hitno sanirati da se ne daj Bože ne bi dogodilo nešto sa životinjama koje su ispod. I stvarno smo ponosni na naše volontere i sve koji su sudjelovali u tome da smo unutar godine dana napravili zapravo jedno predivno imanje. Nadam, mm-hmm, se da svi koji dođu da će vidjeti kako sada izgleda. Gdje se nalazi to imanje? Šimunčevečka cesta, mm-hmm, kraj Sesveta. Dakle, kada idete od centra Sesveta skrećete lijevo, i onda nakon toga se kreće na Kašinsku i evo, automobilom od centra Zagreba nekih maksimalno 15-20 minuta, mm-hmm, još ako je sutra subota, neradan dan, bit će i brže. Mm-hmm. Inače, naša udruga se bavi terapijama pomoću konja na svim oblicima. Hipoterapija je fizioterapija na konju, ali mi imamo i druge načine i rekreacije i sudjelovanja. Nekad djeci koja možda zbog nekih kontraindikacija ne mogu jahati, dovoljan je samo i boravak sa životinjom, druženje i sa nekim našim drugim volonterima. To je ovaj jedan stručni dio kojim se bavimo i gdje imamo educirane naše terapeute koji, mm-hmm, su za to zaduženi. A ovaj drugi dio nam je dosta važan jer se udruga želi biti otvorena prema svim građanima, jer tome bi trebala i služiti. Pa nam je zapravo glavni cilj pokazati svoj djeci koja nam dođe kako izgleda život na selu, kako izgleda kada zaprljaš hlače od blata i kada, ne znam, staneš na ivericu na prst od drveta pa je trebaš izvaditi, kako je zapravo provoditi vrijeme u prirodi. Sad kad su svi na mobitelima i kompjuterima, to je više nego važno. Kakav je to? Objasnite nam malo taj terapeutski učinak. Blizina konja, rekli ste da također pomaže ne samo jahanje. Pa konj, inače kao životinja, na puno segmenata i puno načina djeluje. Ukratko, ono najvažnije je možda kako on fizički djeluje na djecu. Koje god djeca imaju neke poteškoće sa kretanjem ili sa donjim ekstremitetima, kada su na konju, konj ima trodimenzionalan hod koji je dosta sličan, mm-hmm, čovjeku. I onda kad djeca na konju sjedi, kako se konj kreće, tako se njegova zdjelica pomiče i povećava mu osjećaj kao da se on stvarno kreće kao što bi se i kretao na svojim nogama. Aha, što zanimljivo. Je zapravo jedan od užasno velikih utjecaja. A onda ovi ostali su svakojaki načini. Ne znam, dijete kada dodiruje konja kao toplu životinju osjeća nekakvu emociju. Jako često se događa da recimo djeca sa autizmom koja imaju problem sa koncentracijom i komunikacijom su zapravo otvoreni prema konjima, jer su konji ti koji niti ne osuđuju pogledom, mm-hmm, niti se na njih mogu na bilo koji način ih uplašiti niti išta.
A sve vježbe koje se na konju rade onda pomažu djeci i u fizičkom pokretanju, a osjećaj kada ste na konju, ne znam jeste li vi kad jahali? Jednom u životu. Jednom. Taj osjećaj samopouzdanja kada on stoji gore i upravlja tom životinjom. Mm-hmm. Mislim, mi ga uvijek vodimo konja, ali duše, ja nisam upravljala njime, jedan gospodin me vodio ovako da. Na konju, ali da, osjećaj je stvarno ali djeca se kroz terapiju nauči da oni kad kažu hod, kas ili nešto, da konj zapravo to sam krene, mi ga malo cuknemo do duše, ali djeci to jako diže samopouzdanje, jer ako oni tako mali, mogu znači tako velikim upravljati, mm-hmm. onda je cijeli život jednostavan. Zanimljivo. Kako oni reagiraju na konje? Jel ih vole? Super, super, super. Mm-hmm. Dakle, oni, često im se zna, deset roditelji baš kažu da oni ispituju kada će uskoro ići. Meni roditelji u mailovima često pišu kako je koji konje, ne znam, kad su jedan put bili kod nas, jednom konju je bilo malo iščašena jedna noga, pa smo ga liječili i nije se jahao i mm-hmm. pitaju, dijete me je pitalo kako je sada Feniks. I onda mi odgovaramo na to. Zapravo osjećaju se, mislim, tamo svi dosta otvoreni, svi smo mladi, svi smo ili na fakultetu ili nedavno završili faks, pa smo otvoreni prema ljudima i sve im objasnimo i da oni imaju nekakav osjećaj da oni tamo mogu doći bilo kad, što je istina. I zapravo neko ono produženo dvorište. Ako ste u kući, u stanu, nemate gdje mjesto za trčati, skakat, onda je može Don Quixote to biti. Mm-hmm. Koliko vas je mladih volontera? Radili smo neku sad zadnju statistiku kao za 2015. pa smo se znali brojkom. Od članova udruge trenutno je 11. To govorimo mm-hmm. stalnim ljudima koji se brinu o funkcioniranju svega. Mm-hmm. Od ovih jako aktivnih volontera koji dolaze više od 3 puta tjedno, ih je još dodatnih 10 i još sigurno 30 ljudi koji dolaze kako povremeno, mogu. Većinom mm-hmm. vikendima. Mogu su to sve ljudi koji, djeca koji idu ili u srednju školu ili na fakultete, pa onda neko slobodno vrijeme je preko vikenda. Pa puno vas je moglo. Da, zato kažem, iznadala se ta brojka, ali mi uvijek mislimo, ljudi dolaze, odlaze, izmjenjuju se, kao ma tu nas ima 10. I onda kad se to sve stavi na papir i pogleda što smo sve napravili, onda kao, ovo je super. Mm-hmm. Koliko je konja na imanju? Kako se zovu? Konja je 5. Konja mm-hmm. je 5, s tim da je jedan novi došao prije 2 mjeseca. Mm-hmm. Novi se zove Sugar. Jedan jedini konj nam više nije za jahanje jer je sad on već star, pa ga koristimo za vođenje, učenje nekih ovih osnovnih stvari. Mm-hmm. On je zapravo u penziji, on se zove Nacika. Ostali su još Šani koja je jedina cura od njih. Maro, Sokol i Feniks. Super. Što to organizirate u subotu? Bićete jedan vrlo poseban maskembal. Hoće se i konji maskirati isto? Pa, razmišljali smo, ali ne želimo da se uplaše jedni drugi kad se vide. Možda kad smo komentirali kao da li možemo uopće imati kao neke velike kostime na njima, ali konji onda nisu navikli na osobu u takvom obliku. Mm-hmm. Oni više doživljavaju ljude po oblicima i po izrazima lica nego po tome što imaju na sebi. Pa smo rekli da će te maske biti samo preko očiju, na glavi, nešto da se oni previše ne uplaše. Mm-hmm. Pa inače mi se jako želimo involvirati u društvo i da što više ljudi kod nas dođe i na druženje i na igru i da im pokažemo da možemo puno toga na tom imanju raditi, da to nije samo jahanje. Mm-hmm. Pa i oni koji ne vole jahat uvijek mogu doći na neke druge aktivnosti. Ne mogu zamisliti da nekoga tko ne voli jahat. Ima eventualno nekih, da se boji netko. Koji se boje, pa onda kasnije su okej. Okay. Mm-hmm. Tako da ćemo organizirati izradu maski, ali u svim onim u skladu sa svime što udruga promiče, a to je ekologija, sklad sa prirodom i životom, pa će biti sve od recikliranog materijala, dakle kartonske kutije od jaja su savršene za takve stvari. Bojat ćemo vodenim bojama i raditi od dodatnih, ne znam, češera, lišća ili nečega će biti ukrašene maske. Djeca će to naravno sami raditi, to je besplatna radionica, mm-hmm. a onda u međuvremenu, tijekom, poslije, prije, kako će ko htjeti, uvijek mogu onda odlučiti na jahanje. Mm-hmm. Za djecu je jahanje 30 kuna, za odrasle je 40. Simbolična cijena. Ama da. A dok će djeca biti na radionicama, gdje će biti roditelji? Pa, dobru stvar smo napravili ovog ljeta. Smo napravili jedan mali kafić za udrugu. Mm-hmm. Dok su ljudi koji nama dođu tamo, postanu na neki način naši pridruženi članovi, imamo malu iskaznicu, pa to onda djeca uvijek nose u svojim džepovima. Baš za takve goste nam je namijenjen kafić koji ima jednostavne kave, imamo kapućino, sokove, može se popiti čaj, tako da roditelji ako im bude hladno dok budu stajali i gledali mogu biti tamo, a mogu i sa djecom zajedno sudjelovati u svim radionicama. Na sve ste mislili. Sve. Jer ja znam po sebi, kao mogu bi otići negdje, ali kao da li ima tamo kave, mogu sjeti negdje na sunce, kao malo na klupu i onda kao treba biti kava. Mora biti kava, ništa bez kave. S kojim se sve problemima susrećete kao udruga? Nije vjerojatno sve divno i krasno. Pa nije, ali evo na svu sreću mi smo ovih godinu dana uspjeli napraviti da nemamo kao prošlu zimu problema s time hoćemo li imati dovoljno novaca za hranu, jer po zimi je i sjeno i sva ostale žitarice za naše konje skuplje nego što je po ljeti. Mm-hmm. Pa i uz donacije i uz ovakve evente kojima zapravo skupljamo novac da možemo normalno funkcionirati, smo uspjeli da smo
onako, na pristojnim stvarima da možemo ove neke druge stvari raditi. Najveći problem je to što terapija pomoću konja kao takva nije zavedena na Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i ne priznaje se kao sufinancirana terapija. Tu se ima sad puno problema. Problema struke koji još uvijek nisu napravili nikakve standarde ko, kako i kada može tu terapiju izvoditi, pa do države koja to nije uzela kao uopće neko... na razmatranje. Da, dakle ne možete vi doći kod doktora i reći moje dijete bi voljelo jahati, kao recimo moje dijete bi htjelo ići u Toplice. A doktor kaže ok, imamo 10 udruga koje se time bave, tu ima mjesta, tamo vas šaljemo. Tako da, od ovakvih evenata i jahanja i jahanja na terenu ili ljudi koji nam dolaze i odlaze, mi zapravo sufinanciramo naše terapije, jer terapijsko jahanje sad kod nas je 100 kuna, što ne može pokriti niti radnika koji to radi, a kamoli još i vodiča i asistenta i hranu i manje i sve. Tako da mi na puno drugih načina, kako bi tu cijenu održali, ajmo reći, pristupačnom svima koji to mogu, radimo ove neke druge stvari koje nas vesele. Evo, nedavno smo recimo prijavili Erasmus Plus projekt, gdje ćemo, ako sve bude po planu, došlo mi danas mail da je projekt primljen. Ako se bude po planu, ćemo dovesti 20 odraslih i djece iz Bugarske. To je jedna naša partnerska udruga. Tamo su, to je zapravo udruga roditelja djece s teškoćama. Pa će ovo za njih biti prilika da se upoznaju s terapijom pomoću konja, mogućnostima, kako to raditi sa životinjama, a mi ćemo onda kasnije ići kod njih da vidimo s kojim se oni problemi susreću. To je razmjena mladih, odnosno razmjena udruga. Pa evo, ako se bude bilo super, dobro, to je trebalo biti negdje u 6. mjesecu. Koji su vam još neki planovi za 2016? Joj, jako veliki. Danas sam baš bio tamo i kao sam popis, kao ovo treba promijeniti, ovo treba složiti. Želja nam je to igralište završiti do kraja. Za to smo čak i dobili već jednu veliku donaciju iz jedne turističke agencije u Istri, koja nam je to pomogla, pa da ćemo to, vjerojatno sada kako dolazi proljeće, ljepše vrijeme napraviti. Igralište sa malo drugačijim igrama. Dakle, želimo da sve djeci bude interaktivno. Klackalice i ljuljačke, to je nešto standardno, ali recimo veliko metalno jezero u kojem djeca pokušavaju štapom upecati drvenu ribu je nešto može njihovu motoriku povećati i malo ih više zainteresira. Takve stvari želimo raditi. Stoji nam hrpa guma ovako velika od donacija isto koje trebamo pobojati i nekako postaviti, pa je to prvi plan. A drugi plan koji radimo već više od pola godine je novo jahalište. Jahalište koje se radi u slojevima, pa je potrebno puno građevinskog materijala, tako da zapravo cijelo vrijeme stoji otvoren poziv svim građevinskim tvrtkama za šutu, to je onaj otpadni materijal kad se ruše zgrade. Kasnije će nam trebati malo sitnijeg i finijeg pijeska, pa onda malo šljunka, pa onda malo tenisita na kraju. Puno je materijala, pa naravno svi su dobrodošli. Pa i duže traje malo. I duže traje, da. A ta građevinski materijal inače se on ne naplaćuje, što je super, ali transport obično ljudi naplaćaju jer to je ipak neko ulaganje sredstava. Pa evo, apeliram na sve, ako već neko ruši svoju kuću i mora platiti prijevoz do otpada, neka to samo donese nama. Radije preusmjeri k vama. Da. Dobro. A jahanje bi jahalište bi omogućilo da terapije nemaju pauzu. Jako je važno da djeca imaju kontinuiranu terapiju cijele godine, a onda kad padne ovako puno kiše, kao recimo sad je isto malo na rubu, kad padne puno kiše, kad se napravi puno blata, niti može terapeut hodati pored jer ga stalno zapinje za blato, a i konju je teško. De. A onda bi ovo omogućilo da stvarno, ono, ako pada i mala rosulja, se zapravo može jahati jer će sve proći kroz taj drenažni sustav negdje ispod. Pa evo, pozovite naše sugrađane, naše gledatelje za kraj da dođu na ovaj maskirani... Kako se zove to uopće? Jahanje pod maskama. Jahanje pod maskama. Pa evo, dakle, sutra, subota od 13 sati, zapravo su svi dobrodošli koji imaju malo vremena. Kažem, ako neko ne želi jahati, uvijek može doći na druženje. Dođite kod nas. Jahanje će biti organizirano od 14 zajedno sa izradom maski, pa tko voli i tko ima neke druge interese će svakako naći svoje mjesto kod nas na imanju. Hvala i puno. Bit će lijepo vrijeme. Hvala puno na informacijama, na sudjelovanju u emisiji. Poštovani gledatelji, sve ste čuli sutra na Maskembal, a mi se vidimo ponovno sljedećeg tjedna na istom mjestu u isto vrijeme. Do tada lijep pozdrav i doviđenja.